Bog svima, ja sam Martina, dobrodošli. Današnji sat bit će nježan po svom intenzitetu, spor, polagan, naglasak će biti na izdah. To je sat koji možete odvježbati ujutro kad se probudite za nekako nježno, mekano uplovljavanje u dan, ili pak ako ste imali naporniji dan, možete ga odvježbati prije spavanja kako biste se pripremili bezbrižno za odlazak na spavanje. Ne treba vam ništa, samo vi i vaša dobra volja. Krenimo. Leći ćemo na leđa. Udahnut ćemo od nožnih prstiju skroz do vrha glave. I izdahnut ćemo na usta. Možete to ponoviti još nekoliko puta, ostanite ležati. Udah na nos i izdah na usta. I sad počinjemo obraćati pozornost na svoje fizičko tijelo, pa ćemo na početku sata osvijestiti kako se osjećamo. Ćemo osvijestiti kako se osjećaju prsti na nogama, čitava stopala, potkoljenice i koljena. Osvijestit ćemo kako se osjećaju natkoljenice i zdjelica. Oslobodit ćemo svu napetost iz trbuha. Oslobodit ćemo donja leđa. Oslobodit ćemo kralježnicu, rebra. Oslobodit ćemo prste na rukama, šake, podlaktice, laktove, nadlaktice. Oslobodit ćemo ramena. Oslobodit ćemo i vrat i crte lica. Pustit ćemo bradu, usta neka ostanu zatvorena, ali čeljust razdvojimo. Tako ćemo opustiti obraze. Opustit ćemo oči i opustit ćemo čelo i tijen. Ostat ćemo ovdje nekoliko trenutaka promatrajući način na koji dišemo. I svaki dah neka bude potpuniji od onog prije njega. Isto i sa izdahom. I samo dišite. Možete položiti ruke na trbuh, jednu ruku na trbuh, jednu na srce, kako vam paše. Čisto da osvijestite pomicanje tijela svakim udahom i svakim izdahom. I onda uzmemo još jedan polagani udah na nos i izdahnemo na usta. Prebacit ćemo ruke preko glave kao da se rastežemo. I zapravo ćemo se rastegnuti. Možete se isprepasti prste, izdužiti, približiti stopala. Napraviti što god vam paše da malo protegnete tijelo. Pa ćemo zagrljiti za početak oba dva koljena na prsima. Ostavite spojena možda stopala, razmaknite koljena. Možete se ljuškati lijevo-desno, ne morate, možete ostati mirno. Kako god vama paše.
Onda ćemo poslati lijevu nogu dugačku prema podu. Desno koljeno ćemo primiti sa obadvije ruke i povući ga prema ramenima, odnosno prema pazuhu. Lijeva noga u početku može biti opuštena. Možete se i ovdje ljuškati ili napraviti šta god vam paše s tim desnim koljenom. I onda u nekom trenutku ga počnete gurkati lagano prema pazuhu. Ili ćete lijevu nogu ostaviti opuštenu, ili ćete poslati prste lijeve noge prema stropu, a petu čvrsto stisnuti u pod. Nakon toga desna ruka ostaje na desnom koljenu, lijeva ruka ide u stranu, udahnemo, pokupimo koljeno prema prsnom košu i izdahom okrenemo koljeno u desnu stranu. Lijeva sjedna kost mora ostati u podu, to je nekako onako vodilja dok se spuštamo. Desno koljeno ne treba pasti u pod, može ostati nježno položeno na dlanu, ramena su u podu, lijeva noga dugačka, prsti gledaju u strop, peta u pod, lijeva sjedna kost u podu. Oslobodi lice i samo diši. I promotri kako svakim izdahom tvoje koljeno moguće ide sve više i više prema podu. Onda nježno, sljedećim udahom vratimo koljeno u sredinu, lijeva ruka hvata desno koljeno, desna ruka u stranu i izdahom se okrenemo preko lijevog boka za twist. Lica može biti prema stropu ili preko desnog ramena, možete imati otvorene ili zatvorene oči. Stvarno je svejedno, kako se vi osjećate u ovom trenutku. Pa se vratimo u sredinu, pošaljemo desnu nogu prema stropu kao da guramo zid, izduži. Savijemo lijevu nogu, prebacimo desno stopalo iznad lijevog koljena. Na trenutak ostanemo ovdje, čisto da se upoznamo s položajem. I onda kad nam to odgovara, povučemo noge prema sebi, ruke možemo ispreplesti ispod lijevog koljena. Ili za malo dublju varijantu primimo lijevu potkoljenicu. Ono što želimo, ramena ostaviti u podu, a desno koljeno gurati od sebe. Ako je nekom preintenzivno, uvijek može primiti jednom rukom koljeno, a drugom rukom desno koljeno lagano odgurivati od sebe. Ili smo ovdje, ili primimo se ispod koljena, znači usmjeravamo desno koljeno prema kraju prostirke. Ili se držimo za potkoljenicu. Osvijestimo, osjećamo li išta u desnoj nozi. Ako je to sve preintenzivno, uvijek možemo spustiti lijevo stopalo u pod i ostati ovdje gurajući ponovo desno koljeno prema podu. Za svakog po nešto. Neka je dah polagan, spor. Možete slobodno naglasiti izdah, on će nas malo uzemljiti. Ako vam treba energije, ako ste se tek probudili, onda možete slobodno i prenaglasiti udah. Još jedan udah, pa sa izdahom izduži desnu nogu prema podu. Primi se za lijevo koljeno, još uvijek nam je desna noga slobodna. I lagano radimo pulsacije s koljenom prema pazuhu. Ili kako nam paše, možete lagano i kružiti. I onda u nekom trenutku utisnemo desnu petu u pod, pošaljemo prste desne noge prema stropu. Provjerimo da nam ta noga nije baš jako u stranu, bilo bi ok da je ona negdje ispod kuka, kao ravnini kuka. Kao da stojimo. I onda kad smo spremni, primimo lijevom rukom lijevo koljeno, desna ruka u stranu, udahnemo, povučemo koljeno k sebi, sa izdahom okrenemo koljeno u lijevu stranu, desna noga čvrsta, aktivna, ramena u podu. Prodiši i svakim izdahom dodatno opusti kuk, opusti koljeno u pod. Lice je mekano, čelo je opušteno, nema onih naborića na sebi, čeljust je opuštena. Kad smo spremni, udahom vratimo koljeno u sredinu, desna ruka hvata lijevo koljeno i izdahom se okrećemo preko desnog boka za twist. I opet vrijedi da pogled tamo gdje vam paše ili u strop ili lagano preko lijevog ramena.
Isprobajte jedno i drugo i vidite gdje se bolje osjećate. Udah, vraćamo se u sredinu. Izdužit ćemo lijevu nogu prvo prema stropu, pa ćemo saviti desno koljeno i prebacit ćemo lijevo stopalo iznad desnog koljena. Neka je lijevo stopalo aktivno, znači da prste vučete lagano u lijevu stranu. Povucite noge prema sebi ili već osjećate gdje ste bile malo prije gdje bi vam pasalo. Znači najblaža varijanta da noga ostaje u podu i samo guramo od sebe lijevi kuk, odnosno lijevo koljeno, ili ćete primiti se ispod desno koljeno ili ćete se primiti za desnu potkoljenicu. Lijevo koljeno u bilo kojoj varijanti gurate od sebe, a prsti lijeve noge gledaju u lijevo, stopalo je aktivno. I promatrate što tijelo poručuje, što se događa. Vjerujem da osjećate lijevu nogu, bedra, stražnju ložu. Još jedan udah. Pa sa izdahom lagano spuštamo oba dva stopala, koljena su savijena. Radit ćemo pulsaciju, ali prvo bih htjela samo pokazati. Pulsacija će biti, ja ću sad ubrzati, pulsacija će biti da idemo torzom gore, ruke preko glavi, polagano spuštamo. Ali ajmo to napraviti svjesno. Ako ležimo u podu, prvo ćemo pubičnu kost podići kao prema stropu i sebi. Znači, podvučemo lagano zdjelicu. I tek onda udahom, kralježak po kralježak, tijelo ide gore, polagano ruke idu gore, čvrsto stišćemo stopala u pod i bedro prema bedru kao da stišćemo ciglicu ili knjigu. Kad dođemo gore, maknemo bradu od prsnog koša, onda polagano se spuštamo kralježak po kralježak. Prema podu krećemo puštati i ruke, dajte si vremena. I onda na kraju ćete imati osjećaj kao da ste odrolale zapravo i tu zdjelicu. Ponovit ćemo još 2-3 puta, svatko u svom ritmu. Čvrste noge, guramo bedro prema bedru, polagano se počinjemo dizati. Prvo smo zarolale zdjelicu, ruke preko glave, prebaci. I onda sa izdahom spuštamo lagano ruke, spuštamo kralježak po kralježak. Cijelo to vrijeme koljeno usmjeravamo prema kraju prostirke, kao što smo to malo prije činili s koljenom. I još ćemo jedanput tako. Udah, polagano podvuci, zarolaj zdjelicu, kralježak po kralježak. Tu ćemo sad zadnji put ostati. Prije nego što spustimo zdjelicu, ruke mogu ostati gdje jesu ili ih možete spustiti pored tijela. Možete ispreplesti prste, možete podvući jedno rame, drugo rame. Ruke su čvrsto u podu, koljena guramo kao da želimo da pređu gležnjeve. Bedra kao da stišćemo nekakvu ciglicu. I guramo prsa prema stropu. Oslonac je na ramenima. Diši. Makni bradu od prsnog koša. Prati svoj dah. Prati kako te svaki udah raširi i podigne. Da svaki izdah te malo spusti. Još jedan put tako udahni. I polagano izdahom raspleti ruke i nemoj naglo pasti, nego kralježak po kralježak probaj spustiti. Sljedećim udahom podići ćemo oba dvije noge. Primit ćemo se ili za ispod listova ili za unutarnju, odnosno vanjsku stranu stopala. Tek smo počeli s praksom, pa možda kukovi još nisu najpripremljeniji, pa se nemojte tjerati van nekakvih zona komfora. Zaljuškajte se, stopala gurajte u strop, a rukama stopala vucite prema podu. Na taj način ćete ovdje osjetiti kukove. Možete se ljuškati ili ostati mirno, ramena spuštajte prema podu. Koliko ide. Ok, happy baby pose. Ako gledate djecu kad su mala, ona se vrlo često igraju u ovom položaju. Ok. I kad ste spremni, spustite stopala u pod. Okrenite se na bilo koji bok, nemojte se naglo ustati,
Ako ste se okretali recimo na desni bok, onda ćete si lijevom rukom pomoći da dođete do sljedećeg položaja. Još uvijek zatvorenih očiju, zauzmite položaj koji vam je udoban. Stavite ruke na koljena, dlanovi su ili prema koljenima ili prema stropu. Vratite glavu iznad kralježnice ako ona obično bježi. Utisnite s jedne kosti čvršće u pod. Sa udahom osjetite kako s jedne kosti gurate u pod, a vi rastete prema stropu. I izdah vas samo spusti, samo vas u zemlji. Sljedećim udahom možemo rotirati ramena prema gore, iza i dolje. Ako vam to paše, možete učiniti nekoliko puta. Ako ste se namjestili tako da su lopatice blizu jedna drugoj, da se osjećate ok, onda ostanemo ovdje. Provjerite kako se sad osjećate. Malo smo podigli energiju, malo smo unijeli pokreta u tijelo. Ruke ćemo ostaviti na koljenima. Ako su bile okrenute prema stropu, onda ćemo ih okrenuti baš prema koljenima. I sa udahom ćemo slati bradu i prsa prema naprijed, laktove pored tijela. Guramo srce prema naprijed i onda izdah zarolamo polagano leđa i usmjeravamo bradu na prsa, stražnje, odnosno leđa guramo kao da želimo neki zid odgurnuti. Još dva puta tako. Udah, šaljemo prsa prema naprijed. I izdah, zarolaj polagano bradu na prsa. I još jedan put udah i pošalji bradu prsa naprijed. I izdah, zarolaj leđa. Udahni u sredinu. Izdahni ovdje. I sljedeće krećemo kružiti. Udahni pa prokruži prema jednom koljenu, drugom koljenu. Izdah, lagano zaoblje leđa. Upotrijebi veličinu pokreta koja tebi paše. Možeš uključiti i glavu, vrat, ramena, laktove, ne moraš, kako god se sad osjećaš. Napravi 3-4 kruga u jednu stranu i onda napravi 3-4 kruga u drugu stranu, da ostane mirno sjediti u sredini i osjeti kako imaš dojam da se tijelo i dalje kreće i kad stanemo. Pratite pokret sa dahom, znači udah je kad smo naprijed, kad se širimo i izdah je kad oblimo leđa, kad smo iza. Kad odradite, ostanete mirno u položaju još nekoliko trenutaka i samo promotrite tijelo. Opustite crte lica. Ćemo sljedećim udahom početi slati ruke prema stropu, kao da guramo nekakav otpor. I sa izdahom spuštamo ruke, spuštamo bradu na prsa, kao da želimo neku lopticu lagano pridržati, da ne padne. I još jedan put tako udahni, pošalji ruke visoko. I izdah, spusti ruke, spusti bradu. Ostavi lijevu ruku u podu, udah, desna ruka ide preko glave, izduži se, možeš pulsirati, možeš otvarati prsa prema stropu ako ti paše. Samo pripazi na ovo lijevo rame, njega pošalji iza da se smjesti udobno u svoju čahuricu. Oba dvije sjedne kosti su čvrsto u podu. Pa udah kroz sredinu i izdah mijenjamo stranu. Gornja ruka čvrsto preko glave, rotiramo donje rame i oba dvije sjedne kosti u podu. Sebe kao da provučemo ispod ruke. Osvijesti kako se izduži ova bočna strana tijela. Udah u sredinu, pa izdah krećemo na sve 4. Prije nego što krenemo na sve 4, utisnite dlanove čvrsto u pod, utisnite jagodice prstiju čvrsto u pod, koljena su ispod kukova.
I svako u svom ritmu neka se okruži tako da ramena idu daleko, znači da se zapravo ne zadržava ono standardno, kako kažemo, rame iznad dlana. Sad baš napravite tako da rame ide jako daleko i na taj način ćemo promasirati malo svoje zglobove. To ne moraju biti brzi pokreti, to mogu biti zaista polagani, gdje se vi osjećate sigurno, samo da ruke čvrsto u pod. Utisni. Ok. Radit ćemo sljedeću pulsaciju. Ići ćemo iz balasane. Ovo je balasana, položaj za odmor. Iz balasane ćemo ići udahom, glavu zdjelicu prema stropu. I onda sa izdahom ćemo zaobliti leđa i spustiti stražnicu na pete. Pa možemo svi iz balasane, udah, na sve 4, šaljemo glavu zdjelicu gore, guraj pupak u pod, prsa naprijed. Izdah, zaobli leđa, kralježak po kralježak i spusti se na pete. I još 2 taka, udahni, pošalji glavu zdjelicu gore, prsa otvori. Izdah, zaobli leđa i polagano se spusti prema petama. I još jednom. Udah, na sve 4, glava zdjelica gore, pupak u pod. I izdah, zaobli leđa, spusti se u balasanu, izduži ruke prema naprijed i ostani ovdje nekoliko trenutaka. Dlanovi su u podu, koljena su raširena, stopala su spojena, brada ili čelo su u podu. Guramo zdjelicu prema petama. Ostanite u položaju i promotrite kako se osjećaju donja leđa. Ovo je super položaj za istezanje donjih leđa. Pa još kad im malo posvetite pažnju, kad počnete malo više svjesnog daha tu, doista dobijete dojam da se istežu. Sljedeći izdah neka bude na usta. Polagano udahom dođemo na sve 4. Dlanovi su čvrsto u podu, prste možete blago zarotirati prema lijevo, odnosno desno. Popećemo se na prste nožne i polagano doći do psa prema donje, ali ovaj put ostavite koljena savijena. Možete pulsirati, možete raditi što god da probudite tijelo, jedino maknite ramena od ušiju. Znači da zapravo zarotirate ramena i kao da želite spojiti podlaktice jednu prema drugoj. Ok. Sljedećim udahom pogledamo ispred sebe i izdahom možemo prošetati do početka prostirke. Ostavite koljena savijena. Stopala su u širini kukova, udahni. Izdah, opusti torzo preko bedara, preko koljena pusti ruke. Možeš se primiti za suprotni lakat. Možeš ostaviti ruke u podu, možeš se primiti za suprotni lakat i poslati ruke iza vrata. Kako ti paše. I prodiši. Svaki izdah ovdje može biti na usta. Noge su čvrsto u podu, koljena savijena, torzo preko bedara. Sljedećim udahom tisnut ćemo noge čvršće u pod, tako jako da osjetimo gluteus. I onda ćemo se odrolati kralježak po kralježak prema gore. Dodat ćemo ruke na kraju. I izdah, staviti ruke ispred srca, zatvoriti oči i ovdje nekoliko trenutaka prodisati. Pa krećemo s pozdravima suncu, sa udahom ruke idu prema stropu. Sa izdahom slobodno savi koljena, pošalji sebe u pretklon. Udah i izduži leđa. Koljene dalje mogu biti savijena, vi ćeš ruke staviti na podkoljenice i izdužiti se. I onda sa izdahom zakoračimo lijevu nogu iza i spustimo lijevo koljeno u pod.
Lijevi dlan je u podu, udah, za desnom rukom se okrenemo u twist, pripazimo na lijevo rame da ga zarotiramo iza. Pošaljemo desni kuk malo više iza, lijevi malo više naprijed. Još jedan udah ovdje. I sa izdahom spusti desni dlan u pod, pošalji desnu nogu pored lijeve. Na udah pošalji glavu zdjelicu prema gore. Sa izdahom zaobli leđa. Udah, neutralan položaj kralježnice. Na izdah desna noga iza. Lijevi kuk iza, desni malo naprijed. Pošaljemo desno bedro prema stropu, obadvije ruke čvrsto stišću u pod. Još jedan udah. Pa sa izdahom pošalji desno koljeno pored lijevog. Stavi nožne prste u pod, udahni i sa izdahom pas prema dolje. Udah u psu. Sa izdahom spusti ponovo oba dva koljena u pod. Udahni, pošalji lijevu nogu naprijed, desna ruka ostaje u podu, desno rame rotiraj, na udahom otvori se za lijevom rukom, desna rebra idu u lijevu stranu. Lijevi kuk malo više iza, desni malo više naprijed. Glava ostaje na sredini prostirke, da ne bi slučajno glava išla više prema desnoj ruci. Još jedan udah ovdje. Izdah, spusti dlan. Dovedi koljeno do koljena. Napravit ćemo obrnuti cat cow, što znači da ćemo sa udahom napuniti leđa, poslati ih prema stropu, to je udah. I onda izdah, glava zdjelica i pa još jednom udahni. Zaobni leđa. I izdah, glava zdjelica. Udah, neutralan položaj. Sa izdahom lijeva noga ide iza, lijevi kuk malo naprijed, desni malo iza. Lijevo bedro guramo prema stropu, petu guramo prema iza. Prodiši. Još jedan udah ovdje. Izdah, savi koljena, to je vrati lijevo koljeno koljeno. Nožni prsti su u podu, udah, sa izdahom pas prema dolje. Udah, pogled naprijed. Sa izdahom prošetamo stopala prema početku prostirke, na udah izduži leđa, na izdah u pretklon, udah, ravna leđa skroz do gore i izdah, stavi ruke ispred srca i prodiši. Sa izdahom spuštamo ruke i krećemo dalje. Udah, ruke gore. Sa izdahom u pretklon. Na udah izduži leđa. Na izdah pošalji lijevu nogu daleko naprijed. Spusti lijevo koljeno u pod. Zamisli da koljeno i stopalo privlači neki magnet i odavde udah pošalji ruke gore. Ovo je Anđana Jasana. Desni kuk malo više k sebi, lijevi naprijed. Udahni. Izdah, kao da smo nešto povukle, otvori prsa, guraj prsa u strop. Ok. Udah, ruke idu gore. Na izdah spusti dlan u pod. Udahni, dovedi nogu k nozi, samo produži nogu iza. Dlanovi su za početak čvrsto u podu. Sljedećim udahom desna noga ide gore. Na izdah lijeva ruka ide naprijed, dlan gleda prema unutra. Ruka je u visini ramena, noga u visini kuka i jedno i drugo vučemo od sebe. Još jedan udah ovdje. Pa izdah, spusti se u pod. Udah, nožni prsti u pod. Izdah, pas prema dolje. Udah u psu. Izdah, spusti koljena u pod. Udah, lijeva noga naprijed. Izdah ovdje, približi magnetom stopala. Udah, ruke gore, lijevi kuk iza, desni naprijed. Izdah, otvori, ovo se zove prana mudra. Otvori, guraj srce prema naprijed. Udah, ruke gore. Izdah, dlanovi u pod. Vrati nogu k nozi i samo je produži iza. Osloni se prvo na dlanove, nađi uporište, onda sljedećim udahom podigni lijevu nogu i dodaj desnu ruku. Udah ovdje, sve guraš od sebe. Na izdah spusti dlan, spusti stopalo. Nožni prsti su u podu, udah. Izdah, pas prema dolje.
Slobodno stavi koljena ili ih sad već lagano opruži. Pogled prema naprijed, udah. Na izdah prošetamo do početka prostirke. Udah, izduži leđa. Izdah u pretklon, opusti glavu, čvrste noge, udah, ravna leđa skroz do gore, dodaj ruke i izdah, ruke ispred srca. Udah nos. Izdah usta. Opusti ruke pored tijela, idemo po još jedan. Udah, ruke idu gore. Na izdah u pretklon. Udah i izduži leđa. Na izdah pošalji lijevu nogu daleko iza, spusti lijevo koljeno u pod. Prošetaj desno stopalo prema desnoj strani prostirke. Lijeva ruka ostaje u podu, lijevo rame iza. Udahni, na izdah opusti se u kuk. Slobodno rukom odguruj desno koljeno, šalji lijeva rebra u desnu stranu. Možeš se osloniti na prste straže noge, možeš ostati na ristu i onda ga stišći snažno u pod. Otvaraj lagano prsni koš, prodiši. Ok. Još jedan udah. Izdah, vrati dlan, izduži desnu nogu daleko iza. Pa ćemo sljedećim udahom poslati desnu nogu prema stropu i saviti koljeno. Netko će ostati ovdje, netko će možda dodati lijevu ruku iza, primiti se za stopalo i udahom dodatno otvoriti prsa. U tom slučaju desno koljeno ne ide u stranu, nego ga približimo tijelu i samo stopalo vučemo u strop. Lijevu guzu, lijevi kuk pošaljemo malo više u desnu stranu, da se ne bi cijela težina prebacila na tu stranu. Pa izdah, spusti sve u pod. Dlanovi su u podu, udah na nožne prste, izdah, pas prema dolje. Odahni. Sa izdahom spusti koljena u pod. Udah, lijevo stopalo naprijed, šire negdje kod širine prostirke, desna ruka u podu. Udahni, otvori lijevi kuk, šalji lijevo koljeno lagano u stranu. Nemoj dopustiti da se cijela razvališ prema podu, ostavi si snagu u zdjelici. Znači da je dalje privlačiš petu i koljeno suprotne noge. Desna rebra idu u lijevu stranu, desno rame je ugodno smješteno. Ok. Još jedan udah. A polagano izdah, vraćamo ruku i izdužujemo lijevu nogu. Sljedećim udahom lijeva noga prema stropu. Netko će ostati ovdje, guraš prsa naprijed, netko će možda uhvatiti stražnje stopalo, opet koljeno ide prema sebi i desni kuk malo više u lijevo. Otvori prsa. Ništa na silu, guraj lijevu ruku čvrsto u pod. Još jedan udah, sa izdahom polagano sve opusti, raširi koljena, udahni. I izdahom se opusti u balasanu, ruke daleko, daleko od nas ili ruke mogu biti pored tijela ako vam tako više paše. Prodiši. Opusti crte lica. Možeš se ljuškati ako ti paše. Sljedećim udahom polagano pogledamo naprijed. Na izdah dođemo u sve četiri. Na udah piknemo nožne prste u pod i izdahom dođemo do psa prema dolje. Udah, pogledamo ispred sebe, izdah savijemo koljena ako nismo i prošetamo do početka prostirke. Udahni. Na izdah pošalji ruke daleko od sebe. Ok. Kao da vučeš pod k sebi, udah, i onda izdah šalješ kukove što dalje od sebe. Želiš da kukovi zapravo prođu razinu pete. Raširi koljena koliko treba i ostani ovdje. Udah, ruke te vuku da istežeš donja leđa u jednu stranu, kukove vučeš iza da istegneš leđa u drugu stranu.
I bedra usmjeravaju lagano jedno prema drugom kao da stišćeš nekakvu ciglicu. Glava je opuštena. Diši, čvrsto stišći noge u pod. I osjeti to izduživanje kralježnice. Još jedan udah. I izdah. I još jedan udah. I izdah. Polagano približi dlanove prema stopalima. I odavde udah i izduži leđa prema stropu, polagano, dodaj ruke. I izdah, spusti ruke pored tijela, zatvori oči, promotri što se događa u tijelu, postoje li kakve promjene. Kad zatvoriš oči, imaš li dojam ljuljanja u bilo koju stranu. Svakim izdahom pokušaš malo umiriti srce, produbiti izdah. Pa sljedećim izdahom možemo otvoriti oči. Stavit ćemo lijevu ruku na zdjelicu, nebitno prsti gledaju prema gore ili prema dolje. Zamislit ćemo da između bedara imamo ciglicu koju trebamo stisnuti. I onda ćemo sa udahom poslati desnu ruku prema stropu, tamo negdje do uha, možda i poslije uha. Gurat ćemo zdjelicu lagano prema napred i stiskat ćemo tu našu zamišljenu ciglicu. Udah u sredinu, pa zamijeni. Desna ruka na zdjelicu, udah, lijeva ruka preko glave. Pa vrati još jedan krug. Udah, desna ruka preko glave. Guraj zamišljenu ciglicu, guraj zdjelicu lagano napred. I izdah, vrati. I zamijeni još jedan put. Udah, lijeva ruka ide preko glave. Uvjeri se da ti prsta gledaju u istom smjeru. Ovisi imamo li ikakvu udah, vrati u sredini. Dovršit ću rečenicu. Stavite oba dvije ruke na zdjelicu, laktove jedan prema drugom. Udahni i stegni. Zaista ruka neka ti budu oslonac za tvoju zdjelicu. Zdjelicu guraš lagano napred i u pod. Stavi lagano koljena i guraj ciglicu. Diši. Znači kad idemo te položaje da je samo jedna ruka u zraku, onda ju treba pogledati jesu nam oba dva prsta gledaju u istom smjeru. Obično ako imamo ikakva događanja na kralježnici, onda znamo zapravo da nam jedna grud gleda prema stropu, a druga baš ne gleda u istom smjeru. To znači da se kralježnica udah vrati u sredinu. I izdah opusti ruke. Ne osjeća baš najudobnije ako smo je mi zarotirali i otvaramo ujedno prsni koš. Ok. Udahni na nos. Izdahni na usta. Pa krećemo sa udahom ruke gore. Sa izdahom polagano u pretklon. Sad vidi kako ti se leđa osjećaju, možda se trebaš malo zadržati prije nego što odeš skroz u pretklon. Sa udahom i izduži leđa i onda odavde izdah pošalji desnu, lijevu nogu odavde po izdah. Ok. Ostajemo na prstima stražne noge, možeš se pripomoći i nasloniti se na desno koljeno i odavde udah, idemo do visokog lanča. Ok. Ostajemo ovdje. Oba dva kuka gledaju prema naprijed, u istoj su visini. Stražna noga može biti blago savijena ili ćemo gurati stražnu nožu u strop. Ostajemo tu, ruke su u širini ramena, možemo spojiti dlanove i ne moramo. Prodiši. Guraj se u prednje koljeno i dalje kao da privlačiš prednju i stražnju nogu. Još jedan udah ovdje. I onda sa izdahom idemo u twist na desnu stranu. Samo se okrenemo na desnu stranu i kao da nam se neko za stražnju ruku malo povukao. Jer često znamo bjegati prema naprijed. I ostanemo ovdje. Pokušaj poslati lijeva rebra malo više u desnu stranu, podvuci malo desnu guzu. Ok. Vrati udahom u sredinu. I izdah pokušaj iskoračiti na početak. Udah idemo u Utkatasanu. Ostaćemo ovdje.
Stišći stopala čvrsto u pod, stišći koljeno prema koljenu, spusti guzu, ruke su gore i diši. Glava je u produžetku vrata, ne visi. Stišći stopalo u pod, stišći bedra, osjeti trbuh. Ok. Pa sljedećim udahom skroz do gore. Izdah u pretklon. Udah izduži leđa. Izdah zakorači desnu nogu daleko iza ili ćeš odmah u visoki lounge ili ćeš se pripomoći rukama na koljenu. Udahni, ruke pošalje gore. Desni kuk napred, poravni kukove da su u istoj visini. Ruke su prema stropu, lagano guraj prsa prema napred. Stražnju petu guraš prema iza, ne u pod. Diši, osjeti prsne kože. Još jedan udah. I onda izdah okrećemo se u twist na lijevu stranu. Lijevu ruku kao da me se neko povukao. Nemoj gubiti ovo desno koljeno, nemoj ravnati nogu. Lijevo koljeno, prostite. Pošalji desni kuk, možda malo više napred, podvuci guzu lijevu ispod. Udah, oba dvije ruke idu prema stropu. Na izdah stisni lijevo stopalo u pod, iskorači naprijed i ostani u Utkatasani, prodiši. Netko može ostati samo u Utkatasani, netko može nasloniti ruke na bedra i udahom se okrenuti za jednom pa za drugom rukom. Možemo ići u twist, ako nam taj twist odgovara. Možemo zamijeniti strane, ako nam ne odgovara, ostanemo samo u Utkatasani. Vrati ruku ako bio twist. Ruke ispred sebe i polagano stisne noge u pod, udah, ravna leđa do gore. Izdah, ruke ispred srca, udahni na nos. Izdahni na usta. Ok. Spusti ruke pored tijela, pa još jedan put. Udahnemo, ruke idu gore. Na izdah u pretklon. Udah, izduži leđa. Izdah, zakorači lijevu nogu prema iza, spusti lijevu petu u pod, peta i peta su u istoj ravnini. I odavde udah za lijevom rukom u ratnika 2, ja ću se okrenuti. Ok. Znači prsa gledaju zapravo u stranu, oba dvije ruke su dugačke, lopatice su spojene, prednja noga je savijena, stišćemo i čvrsto u pod, stražnja noga stišće čvrsto u pod, kao da privlačimo petu i petu, prodiši. Ok. Odavde pulsiramo. Udah, desna ruka preko glave, lijeva na bedro. Izdah, desna ruka na desno koljeno, lijeva ruka preko glave, spusti se nisko u kukove. To se zove Paršvakonasana. Stišći noge čvrsto u pod. Udah, obrnuti ratnik, podvuci malo lijevi kuk. Izdah, Paršvakonasana, desna rebra u lijevu stranu, spusti se nisko. I još jedan put, udahni. I izdahni, Paršvakonasana. Udah, ponovo do ratnika 2, opruži i desnu nogu, dođe stopalima paralelno, raširi malo prste u stranu. Udah, ruke gore, izdah, spusti se u malasanu. Udah, jedna ruka preko glave, bočno se istegni. Pa spusti, pulsiramo. Druga ruka preko glave, bočno se istegni. Pa vrati, još 2-3 puta. Udahni, svako u svom ritmu, spusti, kako god ti paše. Samo da malo pokreta unesemo u tijelo. I vrati. Ok. Kad smo završili, na ovaj način ćemo ispreplesti ruke iza leđa. Udahni i lagano otvori prsni koš, vrati glavu iznad kralježnice, podvuci lagano guzu. Opusti zdjelicu, ali stišći noge u pod. Opusti zdjelicu. Ok. Stisni noge čvrsto u pod, udah, izravne noge, pošalji ruke prema stropu. Na izdah se okreni, spusti dlanove prema podu. Spusti koljeno u pod, na udah opruži prednju nogu.
Ardha Hanumanasana, polušpag. Opusti, izduži. Povuci desni kuk prema sebi, lijevi malo naprijed. Ok. Pa sljedećim udahom pogled ispred sebe. Izdah, stavi desno koljeno. Udahni, popni se ovaj niski launch kad smo na prstima. Izdahni i prošetaj do početka. Udah, Utkatasana. I odavde izdah u predklon i odmah pošalji desnu nogu daleko iza. Spusti desnu petu u pod. Udah, do ratnika 2. Izdah, prodiši ovdje. Podvuci desni kuk. Obadvije noge su čvrsto u podu, privlačimo ih. Krećemo s pulsacijom. Udah, lijeva ruka preko glave, desna na bedru. Izdah, Paršvakonasana, nisko u kukove. Udah, čvrste noge, noge nas nose, obrnuti ratnik. I izdah, Paršvakonasana. I još jedan put tako. Udah, obrnuti ratnik. I izdah, Paršvakonasana. Stišći noge, udah do ratnika 2 i produži prema Malasani. Oba dva stopala napred, lagano otvoreno. Udahni, ruke gore i onda izdah kao da guraš nešto prema tlu. Ok. Isprepleti ponovo ruke iza leđa, rotiraj ramena iza i prodiši. Možeš ovaj put kad si ispreplela ruke staviti suprotni palac gore. Opusti zdjelicu. Zdjelica ide nisko, stopala su čvrsto u podu. Lagano otvaraj prsni koš. Ok, podvuci zdjelicu. Koljena su negdje iznad ležnjeva. Super. Udah, stisni noge, izduži ruke. Izdah, okrećemo se prema početku prostirke, spusti dlanove u pod, spusti desno koljeno u pod i udahom opruži prednju nogu. Nema veze hoće ovo za cijelo stopalo ili samo peta. Pošalji desni guz malo više u lijevo, pošalji lijevi kuk malo više naprijed, desni, ne, lijevi kuk iza, desni naprijed. I ostani ovdje. Prodiši, provjeri kako se ti osjećaš u položaju. Izduži kralježnicu svakim udahom. Još jedan udah, pogled ispred sebe. Na izdah savi lijevo koljeno. I odavde privuci koljeno i spusti se na pete. Odahni na nos, izdahni na usta. Promotri tijelo. Ok. Na udah ruke će ići prema stropu. Na izdah spoji dlanove, spoji podlaktice. Ok, makni ruke od lica i pronađi visinu gdje već osjećaš da rade prsa i ramena. I to je visina ispod koje se ne spuštamo. Stići čvrsto podlaktice, ako ih ne možeš spojiti, onda barem imaj namjeru poslati jedno prema drugom. I onda na udah šaljemo ruke gore i izdah spusti. Udah gore, izdah spusti. Gore, spusti, znači ne spuštamo prenisko. Gore, spusti, ravna leđa, spusti, gore, spusti, još nekoliko puta, stišći ruku u ruku, spusti, još dva, gore, spusti, još jednom, gore i spusti. Udah, razmahni ruke, možeš opružiti i ovdje ćemo odraditi nekoliko krugova u jednu stranu, ne velikih, malih krugova. U jednu stranu, pa nekoliko malih krugova u drugu stranu. Vi ostanite tu. Okay. I onda odavde samo se igramo, kao da odgurujemo nekog od sebe. Ako je neudobno sjediti u ovom položaju, slobodno sjedite u položaj koji vam je udoban. Ruke jako napni, jako, baš usmjeri prste prema sebi. Ok. Super.
I onda još nekoliko trenutaka isto, samo lupkamo prema naprijed. Nemoj spuštati ruke. Prema naprijed lupkaj. Tako. I onda ćemo lupkati još prema iza. Počnemo od sad. Lupkaj malo iza. Nemoj spuštati ruke. Nemoj spuštati ruke. Ok. Udah, ruke gore. I sad protresi prema podu. Ok. Vdahni na nos, izdahni na usta. Vraćamo se otprilike od kud smo i startali. Leći ćemo ponovo na pod. Možemo poslati noge prema stropu i prvo ih protresti. Možemo i ruke pa sve protresimo. I onda spustimo ruke u pod i ostanemo ovdje 10 udaha i izdaha. Blago su savijena koljena. I tu prodišemo. Zaista potpuno udah i potpuni izdah. Opustite lice. Ostanite u položaju, dišite. Možete prokružiti stopalima u jednu stranu, u drugu stranu. Možete gurati pete i stopala prema stropu i prema podu. Kako god vam to odgovara. Umirite dah. Kad umirimo dah, umirit ćemo zapravo čitavo tijelo. Ostanite slobodno još nekoliko udaha i izdaha. I nakon toga možete nježno spustiti stopala prema podu. Završit ćemo u šavasani. Raširit ćete stopala dosta. Poslat ćete ruke malo dalje od tijela, krenut ćete dlanove prema stropu. Opustiti ramena u podu. Ispod leđa, ako vam je neudobno, možete ispod onih leđa staviti nekakvu dekicu. Ili se možete, ako vam je zaista neudobno, krenuti i na bok, pa će u tom slučaju donja noga biti dugačka, gornja će biti savijena i stavit ćete dlan ili možda neku dekicu ispod glave, isto tako ispod koljena. Ja ću voditi vas samo neko vrijeme kroz šavasanu, pa opustite za početak cijelo tijelo jednim izdahom na usta. Ponovo ćemo provjeriti kako nam se osjećaju stopala i sa izdahom ih opustiti. Opustit ćemo potkoljenice, koljena i nadkoljenice. Opustit ćemo cijelu zdjelicu, trbuh, leđa. Opustit ćemo ramena i ruke. Opustit ćemo vrat, bradu, čeljust. Opustit ćemo obraze, nos, oči. Opustit ćemo područje između obrva, čelo. Opustit ćemo i tijeme. Opustit ćemo dah, disat ćemo prirodno kako tijelo sada to traži. Pustit ćemo misli da lutaju i svaki put kad misli dođu, mi ih možemo pogledati bez da im dajemo nekakve emocije i pustiti ih da odu. Pokušamo se
osvijestiti da smo u sadašnjem trenutku, pokušamo biti svjesni toga. Šavasana je fizički možda najjednostavniji položaj, ali mentalno doista traži prisutnost. I normalno i naravno da misli dolaze i prolaze i da imaš osjećaj da je više tih misli nego onih tišina, a i to je sve ok, tišina se produbljuju s vremenom. Ostanite u šavasani i dišite. Kad ćete izlaziti iz položaja, prvo ćete pokupiti koljena na prsa, okrenut ćete se na bok i nježno ćete doći do sjedećeg položaja. Ali to još nije sad. Sad još dišete. Dozvolite si ovu kratku pauzu i predah od svih i posvetite još nekoliko minuta doista sebi. Hvala što ste vježbali sa mnom. Ostanite i dalje u šavasani. Ugodan dan vam želim. Namaste.